suvremeno stanovanje nameće razmišljanje o praktičnosti i maksimalnom iskorištavanju prostora. Zato su danas sve popularnije garderobe. Upravo jedna takva nalazi se u spavačoj sobi koju smo opremili. U ovu usku i dugu prostoriju smjestit ćemo roditeljsku sobu. Da bi dobili prolaz na balkon, ideja je sve elemente smjestiti uz jedan zid. Krevet bliže izvoru prirodne svjetlosti, a u nastavku prema kupaonici garderobe. Prihvaćeni tlocrt složen je tako da je walk-in ormar odmah uz kupaonicu i njime zapravo pregrađujemo sobu i ostavljamo dovoljno prostora za krevet i noćne ormariće. Nakon izrade 3D vizualizacije i klijentova odobrenja krećemo s izvedbenim rješenjem u kojem moramo definirati sve materijale i detalje kako bi prostor izgledao točno kako smo zamislili. Evo, došla sam opet s novim projektom, kao i uvijek. Naravno. Dakle, ovaj puta se radi o garderobi u spavačoj sobi, za koju bi trebala izabrati finalno ovaj materijal prema idejnom projektu. Dobro, i donijela sam ti vizualizaciju. Super. Vidim da je dekor neki svjetlog drveta. Ne znam šta ste tu mislili, da li prirodni furnir možda ili veral? Znaš, definitivno sa unutarnje strane bi da je i veral, a sa vanjske strane bih htjela furnir staviti. Da, to bi izgledalo, inače onda nešto da to bude usklađeno, da to bude praktički jednako. To ćemo pogledati skupa te uzorke, sve materijale. I vidim da ima ova jedna polica koja izgleda... To sam ti baš htjela reći. Da. Ok, znači, to je u stvari ideja da bude poput onog Carrara mramora. Otvoreni smo za sve predloge. Tako je, tu imamo naš Perfect Sense novi koji izgleda kao Carrara mramora, u biti je drveni materijal, ali ima izuzetno kvalitetan je, nema otiske, mat je, moraš vidjeti sigurno. Ajmo pogledaj. Može. Kad je sve definirano, možemo krenuti s montažom. Tapeta je postavljena, uz nju će doći još obloga zida koja će biti kombinacija ogledala i furnira. Prvo slažemo dio walk-in ormara. Garderobni dio skoro je gotov. Njime smo dobili pregradni zid koji ćemo još obložiti furnirom kako bismo dobili toplo drvo u funkciji zida. S ove strane ormar nismo povukli do kraja, već smo ostavili dio za smještanje stolića za šminkanje. Prostor će tako dobiti dinamiku, a soba još jednu funkciju. Kroz par dana dolazi nam ostatak namještaja po mjeri, pa slijedi finiš. Unutrašnji dio garderobe osmišljen je pregledno, čemu osim rasporeda pridonosi osvjetljenje. Osim nekoliko ladica, sastoji se većim dijelom od otvorenih polica i 2 zone za vješanje stvari. Idemo završiti i ostatak spavaće sobe da sve bude spremno za useljenje. Uvučeni dio za šminkanje razbio je ravne linije sobe i to u dijelu u kojem stol izlazi izvan okvira. Još jedan projekt je iza nas. Finalni rezultat gotovo u potpunosti odgovara idejnom rješenju. Svi elementi rađeni su po mjeri i na taj način je ovaj prostor maksimalno iskorišten. Odabrali smo diskretni pomoćni stolić umjesto noćnog ormarića. Tabure je u baršun plavoj boji sa zlatnim detaljima koje smo birali i na ogledalu. Pozornost je posvećena i rasvjetnim tijelima koja su razigrala cjelokupni izgled.